Pomahnitala bujica je nosila sve pred sobom. Tako su proradila brojna klizišta na širem području grada. Komunalna infrastruktura je uništavana. Pojedini putevi su u prekidu. Voda je prijetila i prugama i cestama. Tako se na putnu komunikaciju koja povezuje Bronsan i Majdan i Kmećane bukvalno srušilo brdo. Ovako nešto se ne pamti, kažu u savjetu mjesne zajednice Kmećani. Pa, nevrijeme koji svagdje. Stvorila se velika gore brana od kamenja, drveća i klizište se stvorilo na jednom mjestu, jedno brdašce. I napravilo je veliko jezero branu i kad je teret pritisnuo, otvorila se ta brana i desilo se ovo što vidite. Ovo se ne pamti u Kmećanima da se desi ovako, da se jedno kompletno brdo, možemo reći, svali na glavnu cestu. Nikada to niko nije. Moji stariji, a evo i ja imam godina, nismo ovo upamtili. Ovo se u Bronzanom Majdanu ne pamti, tvrdi i Dragomir Batar, odbornik u gradskom parlamentu. Pomahnitala bujica je bukvalno nosila sve pred sobom. I ovdje i na putu koji povezuje Bronzani Majdan i Slavičku. Taj put je u prekidu u mjestu Ađići. Upravo tako, evo vidite i svjedočite sami. Ovo su posljedice nezapamćenog nevremena koje je zahvatilo naše područje, područje bivše opštine Bronzani Majdan, mjesne zajednice Kmećani, Stratinsku, Obrovac, Melinu, Slavičku. Tako da, kažem, ni najstariji mještani ovoga kraja ne pamte toliku kišu i tolike visoke vodostaje rijeka Gomionice i Stratinske. A ovo je uzrok, vjerovatno, jedan potok koji se ovdje nalazi iza nas i vjerovatno on je vremenom se kuplo u tom potoku šumskih otpada, panjeva, svega. I ovo, kao što je rekao gospodin Kozomara, pretpostavljamo da je to kupila se voda vremenom i onda je to provalilo, iznijelo na ovaj put. Došlo je do velikog klizišta, na sreću nije oštećen put. Ovo sad što možemo vidjeti, ali ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo dok ova mašina to ne raščisti i ne vidimo šta je, kako je stanje. Ovo je put koji, lokalni put Bronzani Majdan Kmećani, gdje se odvija saobraćaj, gdje imamo i autobuski prevoz, imamo dosta učenika koji putuju sa ovog terena u pravcu grada Banja Luke i imamo dosta radnika, a također i do našog manastira Gomionice put. Proradila su klizište i na području Rekavica, prijeteći da ugroze putnu komunikaciju koja povezuje dvije mjesne zajednice. Kao što vidite, znači, posljednje padavine su izazvale ogromna klizišta, znači samim tim je uništena infrastruktura, putna infrastruktura, znači njive, pomoćni objekti. Za sad nije bilo problema od same rijeke Vrbas, ali su podzemne vode, odnosno i bujični potoci, napravili štetu domaćinstvima. Na dva lokaliteta konkretno imamo značajne klizište na području mjesne zajednice Rekavice. Jeste, imamo, znači, u zaseoku Jakići gdje je oštećen, znači, sam put koji spaja dvije mjesne zajednice Rekavice 1 i Rekavice 2 i u zaseoku Bare koji je također, znači, uništena putna infrastruktura, odnosno desilo se klizište koje prijeti da ugroži više od 25 domaćinstava koji će bukvalno biti odsječeni. Tokom posljednjih obilnih padavina ugrožene i klizište u Priječanima. U savjetu mjesne zajednice kažu da raduje obećana podrška vlade Srpske kako bi ovo klizište bilo sanirano, čime se ujedno omogućuje nastavak gradnje puta prema centru naselja. Ovo je postalo baš ova dionica i problematična i aktuelna pri prošlim poplavama iz 2014. jer je tu dio puta Vrbas odnio, pa je to nešto utvrđeno šipovima nekim koji su i danas dan tu, tako da ova vijest koja je, ajde da kažemo, danas ozvaničena, što smo mi načuli nešto ranije, ovaj samo može da obraduje sve stanovnike Priječana, jedno zbog nastavka same saobraćajnice, a drugo zato što više nismo u opasnosti od odrona, od klizišta, da put ode u Vrbas, da ugrožava bezbjednost stanovnika. Stiže pomoć namijenjena sanaciji šteta od poplava. Vode Srpske zajedno sa gradom Banja Luka sufinansirat će sanaciju klizišta u Priječanima. I gradska uprava hitno intervenisala sa 1 000 000 maraka za sanaciju šteta od poplava na cijelom području grada. Ta sredstva će najvećim dijelom biti usmjerena na obnovu uništene komunalne infrastrukture, a dijelom i kao pomoć stanovništvu. Prošle sedmice imali smo vanrednu situaciju sa poplavama, odgodili smo sjednicu Skupštine grada da bismo procijenili situaciju uključujući financijske posljedice i već danas je reagovano s jednim amandmanom koji je ispremještao u budžetu nešto preko 1 000 000 maraka.
Znači nešto preko milion maraka se u ovom momentu oslobađa i usmjerava ka sanacijama štete. 200.000 je samo za klizišta, što će biti dovoljno samo za uklanjanje, znači manje za neke nove građevinske radove. Preko 300.000 maraka je za štete na saobraćajnicama i još dodatnih 160.000 maraka je za pomoć građanima koji su pretrpili štetu nakon što procijenimo štete i utvrdimo gdje su prioriteti. Plus troškovi civilne zaštite i sve ostalo. Znači vrlo gruba procjena, pošto se danas usvaja rebalans, išli smo odmah da odreagujemo i da operativno oslobodimo milion maraka. Ovo je tek gruba procjena, kažu u gradskoj upravi. Sa ovim sredstvima grad želi hitno intervenisati na uništenoj infrastrukturi, a prve procjene govore da je samo na širem području grada aktivirano čak 40 klizišta.